Evo, nalazimo se na gradilištu koje treba započeti od u najkraćem mogućem roku. Radove ćemo izvoditi sukladno ugovornom i terminskom planu. Rok završetka je 6 mjeseci po ugovoru i nadamo se da ćemo taj rok ispoštivati. Tvrtka Tehniks iz Donjeg Kraljevca će izvesti kontejnere u tvorničkom obliku, znači kao poluproizvod koji će doći ovdje na završnu montažu. A tvrtka Montel će izvršiti građevinske radove, završnu montažu u kontejnerima, znači obradu zidova, stropova, sve vrste elektro i vodovodnih kanalizacijskih instalacija i pripremiti objekt za primopredaju sve do tehničkog pregleda. Nadamo se da će sve ići po planu. Ja se isto nadam, ako nam sve drugo dozvoli i ne bude nekakvih posebnih prepreka. Hvala vam. Molim.